formirali kada za svoju većinu vladu, hoćete li podnijeti ostavku? Neću. Izvolite. Ali rekli ste da hoće. Ne. Izvolite. Što? Dakle, nas u stranci čekaju unutarstranački izbori i ovako i ovako. Ali čekaj. I na tim unutarstranačkim izborima će se odlučiti o tome hoće li netko biti predsjednik stranke ili neće. A ja ću, ovisno o tome kako ovi pregovori budu tekli, odlučiti hoću li se na tim unutarstranačkim izborima kandidirati ili neću. A moja je obveza u ovom trenutku osigurati da netko pregovara o konstituiranju Sabora i formiranju sljedeće hrvatske vlade koja neće biti HDZ-ova i osigurati da se uredno i uspješno provedu europski izbori, da na njima pobjedimo i da nakon toga naši unutarstranački izbori budu provedeni u skladu sa našim pravilima i našim statutom. Dobro. To je moja obveza kao predsjednika stranke.